Dobrodošli u Dnevnik N1. Koronavirus odnosi živote u Bosni i Hercegovini. Ovo je vijest dana. U Bosni i Hercegovini više od 510 osoba zaraženih koronavirusom. U protekla 24 sata preminule 3 osobe iz Sarajeva, Banja Luke i Bihaća. Ukupno se do sada oporavilo 20 osoba. 5 studenata iz Bosne i Hercegovine u Češkoj pozitivno na koronavirus. Izdajemo i ove priče dana. Koronavirus ušao u BH zdravstvene institucije. Novozaraženi uposlenici otkrivaju se iz dana u dan. Prvi slučajevi u Univerzitetskom kliničkom centru Sarajevo i Sarajevskom domu zdravlja Vrazova. Medicinske sestre pozitivne u Banjoj Luci i Tuzli. Ima li razloga za zabrinutost? U Srbiji potvrđeno novih 111 slučajeva, ukupno do sad registrirana 1171 osoba, u posljednja 24 sata preminule 3 osobe. U Hrvatskoj novoboljele 48 ljudi. Ukupno je sada zaraženo 1011 osoba, preminula još jedna osoba, pa je ukupan broj preminulih sada 7. Broj zaraženih u svijetu bliži se broju koji će premašiti milijun oboljelih. Trenutno ih je smrtno stradalo više od 48 tisuća. Cijene goriva u svijetu u drastičnom padu, u Bosni i Hercegovini minimalan pad. Hoće li biti korekcije cijena u narednim danima? Narednih dana stabilno vrijeme s temperaturama iznad 15 stupnjeva. U Bosni i Hercegovini od koronavirusa oboljelo je više od 510 osoba. Zabilježena su i 3 smrtna slučaja u Sarajevu, Banjoj Luci i Bihaću. Preminulo je ukupno 16 osoba, oporavilo se njih 20. Posebice zabrinjava porast zaraženih osoba u zdravstvenim ustanovama. 5 studenata iz Bosne i Hercegovine u Češkoj pozitivno je na koronavirus, priopćilo je Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Svijet se ubrzano približava brojci od milijun potvrđenih slučajeva zaraze. U kantonu Sarajevo registrovano je 5 novozaraženih osoba, ukupan broj zaraženih sada je 33. Novih 6 slučajeva zaraze registrirano je u Širokom Brijegu, jedna u Grudama i jedna u Posušju. Među 8 novozaraženih u zapadnohercegovačkom kantonu, jedan je policajac. U srednjobosanskom kantonu koronavirusom zaraženo je ukupno 12 osoba, aktivno su 2 klastera. U Republici Srpskoj registrirane 24 novozaražene osobe, 17 osoba iz Banja Luke, 3 su iz Laktaša, te po jedna iz Gradiške, Prijedora, Šipova i Kotor Varoši. Štab civilne zaštite Republike Hrvatske izvijestio je kako je u protekla 24 sata 48 novo oboljelih osoba od koronavirusa, koji je ovoj zemlji do sada prouzrokovao 7 smrtnih ishoda. U Srbiji je potvrđeno još 111 slučajeva, ukupno je sada 1171 osoba registrovana. U posljednja 24 sata u Srbiji su preminule još 3 osobe. Broj oboljelih od koronavirusa u svijetu bliži se milionu. Prema trenutnim podacima oboljelih je 950.000, umrlih više od 48.000. Kada su evropske zemlje u pitanju, i dalje je najteže u Italiji, potom Španiji, a ozbiljna situacija je i u Francuskoj. O epidemiološkoj situaciji u Bosni i Hercegovini izvještavaju Rasim Pavica iz Sarajeva i Anđelka Marković iz Banje Luke. Najprije ćemo do Rasima. Zdraste, broj zaraženih zabrinjava i svakodnevan rast oboljelih medicinskih djelatnika. Rasime, koje su posljednje informacije? U protekla 24 sata sa Univerzitetskog kliničkog centra u Sarajevu javljeno je kako su 4 doktora sa klinike za gastroenterohepatologiju zaražena koronavirusom. Ova klinika je zatvorena, dio ostalog osoblja je testiran, a svi pacijenti su također testirani te su negativni, potvrdila je za N1 profesorica doktorica Sebija Izetbegović, direktorica kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. Također danas je prijavljen i smrtni slučaj. Naime, prvi smrtni slučaj u izolatoriju klinike pod Hrastovi, gdje je preminula gospođa koja je imala teške simptome upale pluća uzrokovane COVID-19. Moram također napomenuti i to da to nije jedini smrtni slučaj danas. Drugi smrtni slučaj u poslijepodnevnim satima desio se u kantonalnoj bolnici Bihać.
U saopćenju koje su izdali za javnost ističu kako su ljekari pokušali svim svojim mogućnostima spasiti pacijentov život, no nažalost to nije bilo moguće. Ono što naročito zabrinjava u ovim momentima jeste upravo pojava koronavirusa u zdravstvenim institucijama. Nadležni uvjeravaju da su izvršene sve preventivne mjere, da sve drže pod kontrolom. Naime, tokom dana je također javljeno kako su dva slučaja zaraze registrovana i u Domu zdravlja Vrazova u Sarajevu. Ja sam jutros razgovarao sa glasnogovornikom Armanom Šarkićem javne ustanove Domova zdravlja kantona Sarajevo. On mi je kazao kako su to dva uposlenika nemedicinskog osoblja, da su registrovani svi kontakti, da će svi primarni kontakti biti testirani, a da će svi sekundarni biti stavljeni u izolaciju, te u slučaju pojave određenih simptoma, naravno, da će se izvršiti i testiranje. Još uvijek očekujemo i odgovore šta je sa eventualnim zaraženim doktorima, medicinarima sa područja Ilidže i Hrasnice, s obzirom na prošlosedmični tragični slučaj kada je registrovan prvi smrtni slučaj u Sarajevu. Tom prilikom su 30 ljekara, medicinara došli u kontakt sa zaraženom osobom. Ambulanta Hrasnica ne radi, izvršena je dezinfekcija. Također dio Doma zdravlja na Ilidži je van pogona i on ne radi, ali kažu nadležni nema razloga za paniku i sve drže pod kontrolom. O situaciji u federaciji danas je govorio Goran Čerkez, pomoćnik ministra zdravlja federacije. Današnji statistički podaci nam govore da u Federaciji Bosne i Hercegovine imamo 1966 osoba koja su testirana i imamo 248 osoba koji su pozitivni na koronavirus. Tokom današnjeg dana protekla 24 sata, imamo 32 nova slučaja i nova 341 testiranja. Osim u Sarajevu, koronavirus kod medicinskog osoblja registrovan je i u Tuzli. Naime, u protekla 24 sata na klinici za kožne bolesti i klinici za dječje bolesti registrovane su tri zaražene medicinske sestre. Svi kontakti se trenutno istražuju. Nadležni tvrde da su izvršili testiranje 5 beba, da su one dobro. Također kažu i uvjeravaju da su pacijenti koji se nalaze u klinici za dječje bolesti trenutno dobrog zdravstvenog stanja, te shodno rezultatima testiranja da će oni izvršiti premještaj tih pacijenata. Istovremeno očekujemo i rezultate zeničkih doktora koji su prošle sedmice bili u kontaktu sa pacijentom koji se nalazio u hodniku zeničke bolnice. Još uvijek se očekuju rezultati testiranja, tako su danas izvijestili iz zeničkog kriznog štaba. Istovremeno u srednjebosanskom kantonu raste broj zaraženih. Cijela jedna porodica od 5 članova danas je zaražena u Vitezu. Mi smo ukupno do sada testirali 95 lica, dakle imamo 12 pozitivnih. Ono što je važno reći, istaći, to je da nemamo oboljele. Svi su bez simptoma, samo jedan slučaj je pokazao par dana neke blage simptome koji su se povukli. Tako da nemamo potrebe za bolničkim liječenjem, za hospitalizacijom, već sve možemo rješavati u kućnim uvjetima sa timom kućnog liječenja. 5 čini mi se osoba koje su zatečene na licu mjesta u momentu otkrivanja prve pozitivne osobe u MIB-u su testirane sve i imamo evo rezultate kakve imamo. A kada je riječ o ostalim uposlenicima, neki se testiraju, neki neće biti testirani s obzirom na procjenu rizika i s obzirom na epidemiološke informacije koje dobijamo na osnovu epidemiološke ankete, odnosno epidemiološkog upitnika. Na kraju krajeva nije ni praksa da se te sve osobe i testiraju. Rasimo, još kratko, usložnjava se dakle zdravstvena situacija, ali uz nju i ekonomska. Kantonalna vlada u Sarajevu donijela je odluku o pomoći poslodavcima. O čemu je konkretno riječ?
Vlada federacije odlučila da firmama kojima je zabranjen rad, tačnije radnicima, uplati minimalac za mart mjesec. O tome je danas govorio premijer kantona Sarajevo. Poslušajmo. Za svim privrednim subjektima na području kantona Sarajevo, kojima je odlukama štabova civilne zaštite zabranjen rad na temelju datuma u primjeni istih, a koji su zadržali broj radnika na dan 31.3.2020. godine u odnosu na prethodni mjesec, uz ispunjenje obaveza po osnovu javnih prihoda prema evidenciji Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine, osim onih radnika kojima je istekao ugovor o radu ili su sporazumno prekinuli radni odnos sa poslodavcem, obezbijediti sredstva za isplate plata za mart 2020. godine do visine minimalne plate definirane općim kolektivnim ugovorom u iznosu od 406 konvertibilnih maraka u zavisnosti od perioda trajanja zabrane djelatnosti. I ja ću još za kraj dodati to da je vlada kantona Sarajevo shodno sporazumom sa UNDP-om u narednih 14 dana očekuje isporuku respiratora. Studio. Čuli smo dakle najnovije informacije od Rasima Pavice. Uskoro ćemo do Banje Luke uživo i naša Anđelke Marković. Prije toga jedna informacija iz Vijeća naroda Republike Srpske. Stigla je suglasnost za uvođenje izvanrednog stanja u tom BH entitetu zbog pandemije koronavirusa. Suglasnost je upućena i u službeni glasnik, što znači da izvanredno stanje u Republici Srpskoj stupa na snagu u petak 3. travnja. Dileme povodom uvođenja izvanrednog stanja razriješene su na sastanku entitetske predsjednice Željke Cvijanović do predsjedateljem Vijeća naroda Mihnetom Okićem i zastupnikom u Narodnoj skupštini Edinom Ramićem. Idemo sada uživo u Banju Luku. Anđelka, sutra dakle u tom entitetu nastupa izvanredno stanje, pronađeno je kompromisno rješenje. Što ono u praksi znači? Zapravo znači da će od sutra sve odluke koje donese predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović biti prijevremeno provodive. Dakle, čim donese odluke, čim ih saopšti u javnosti, one će biti provedene, a zatim će se naknadno izjašnjavati Narodna skupština i Vijeće naroda. Prema Ustavu Republike Srpske vanredno stanje se uvodi u slučaju ratnog stanja, elementarne nepogode ili u slučaju epidemije, upravo iz tog razloga da bi se sačuvalo vrijeme, da bi se zapravo uštedilo vrijeme, da se ne bi moralo čekati na zasjedanje Narodne skupštine, zatim Vijeća naroda. Nadležni su rekli da se sada u ovom slučaju uvodi vanredno stanje isključivo da bi se rješavali neki ekonomski problemi, kao što je to recimo isplata poreza i doprinosa, zatim odgoda otplate kredita, regulisanje cijena u prodavnicama i prije svega osnovnih životnih namirnica, te da bi se recimo moglo donijeti neka odluka poput toga da se odgodi plaćanje režija na mjesečnom nivou, da se to prolongira za neki kasniji period, ali isto tako su pomenuli da bi mogle biti donesene i neke odluke koje se odnose na dodatno ograničavanje kretanja. Dakle, kada je u pitanju ova odluka o uvođenju vanrednog stanja, ona je donesena prvi put u istoriji ovog entiteta. Danas je objavljena u službenom glasniku, sutra će stupiti na snagu. Podsjećam da su ovu odluku usvojili narodni poslanici u subotu. Planirano je da tog dana bude objavljena u službenom glasniku i da na snagu stupi već u nedjelju. Međutim, nije bilo saglasnosti u Vijeću naroda. Sa ovom odlukom su se složili tada klubovi Srba i Hrvata, međutim nisu Bošnjaka. I to iz razloga što poslanici na zasjedanju Narodne skupštine nisu uzeli u razmatranje zaključke koje su predložili poslanici iz kluba Zajedno za Bosnu i Hercegovinu. Jedan od tih zaključaka se odnosio na to da se kretanje između dva entiteta odvija nesmetano i tokom vanrednog stanja. Dakle, tada nije bilo saglasnosti iz Vijeća naroda, ona je danas stigla u Narodnu skupštinu i odmah iz Narodne skupštine ova odluka je upućena u službeni glasnik gdje je i objavljena. Anđelka, dakle, već smo rekli, izvanredno stanje uvodi se zbog trenutne epidemiološke situacije u Republici Srpskoj. Kakva je ona danas? Rekli smo već 24 slučaja registrirane ili tako?
Da, tako je. Danas je 24 nova slučaja su registrovan, ali prije toga ću reći da je danas bila jedna mnogo ružnija vijest. U pitanju je još jedan smrtni slučaj. U pitanju je muškarac srednje životne dobi iz Prijedora. Bio je hospitalizovan u Univerzitetskom kliničkom centru na infektivnom odjeljenju. On je imao i niz drugih hroničnih oboljenja. Međutim, evo, koronavirus je zapravo presudio u ovom slučaju. To je peti smrtni slučaj u Republici Srpskoj. Prije dva dana su bila tri, a prije nekoliko dana jedan, dakle ukupno pet slučajeva. Tih pet slučajeva četiri su muškarca, jedna žena. Oni su svi, osim ovog današnjeg pacijenta koji je preminuo, svi su bili starije životne dobi, a svima im je zajedničko i to da su imali niz drugih hroničnih oboljenja. Kada je u pitanju presjek epidemiološke slike, to su podaci koji imamo jutros od 10 časova, jer tada je zadnji put javnosti se obratio ministar zdravlja i rekao je da to 27 novih slučajeva. Od toga je 17 iz Banja Luke i ovaj grad sada broji 171 zaraženu osobu. Od njih 14 je izliječeno. Ministar je danas rekao i da je 105 pacijenata zaraženih koronavirusom hospitalizovano na Univerzitetskom kliničkom centru. Od toga je 6 na respiratorima. Podsjetit ću da oni pacijenti koji su zaraženi koronavirusom, ako i se dobro osjećaju, oni zapravo i nisu u bolnicama, nego su, ako su to opštine blizu Banja Luke ili ako su iz Banja Luke, ti ljudi idu u studentski dom, a ukoliko su ti ljudi iz mjesta koje je blizu Bijeljine, idu u Bijeljinu u đački dom. Međutim, oni sa srednje teškom ili sa teškom kliničkom slikom idu u Univerzitetsko klinički centar. Od ovih 24 osobe, 10 osoba je hospitalizovano, dok se ostali nalaze, znači, u izolaciji i bit će shodno proceduri raspoređeni u skladu sa njihovom kliničkom slikom. 10 osoba je iz porodičnog, znači, klastera, dio je zaražen u kontaktu sa radnim kolegama, znači, unutar same zajednice, a već imamo i 8 slučajeva, odnosno 8 osoba koje se ne mogu izjasniti tačno o kontaktu. Danas je ponovo zasjedao glavni koordinacioni tim i krizni štab u vladi Republike Srpske. Donesena je odluka da se uplate porezi na doprinose i dohodci za radnike u onim djelatnostima koje su najviše pogođene, a to su trgovina, ugostiteljstvo, turizam i sl. Zatim je odlučeno i da, kada je u pitanju nastava, da neće biti prolječnog raspusta, nego da će ova nastava koja se odvija putem javnog servisa se odvijati i tokom tih dana koji su bili planirani za prolječni raspust. Najnovije informacije o epidemiološkoj slici. Još jednom ćemo ponoviti, nažalost, 16 smrtnih slučajeva do sad u Bosni i Hercegovini. Povećava se broj zaraženih u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. U protekla 24 sata u Čitluku je potvrđeno 12 novih slučajeva, Mostaru 5, u Jablanici 4. Ukupno su 84 pozitivne osobe. Novo žarište je Čitluk, gdje je ukupno zaraženih 8 osoba. Od jučer je u karanteni samostan časnih sestara na Miljevini, gdje je zabilježen najveći broj slučajeva. Majčino selo za djecu bez roditeljskog staranja i župni ured Međugorje. Od testiranih 30 uzoraka u Konjicu, svi su negativni. Kao što vidite, imamo jedno stacionarno stanje već dva dana u Konjicu, iako svakodnevno pristižu uzorci, koji su uglavnom negativni. U Jablanice otvara novo žarište sa dva novo oboljela slučaja. Radi se o jednoj obiteljskoj epidemiji sa pozitivnom epidemiološkom anamnezom unutar 10 dana iz Njemačke. U Čitluku već znate situaciju, iz dana u dan sve više i više pozitivnih COVID-19 bolesnika i tu je zapravo trenutno fokus epidemioloških mjera u našoj županiji. Među više od 510 zaraženih osoba u Bosni i Hercegovini su i liječnici i medicinsko osoblje. Nadležni uvjeravaju kako je situacija pod nadzorom. Infektolozi upozoravaju da trijaže postavljene na ulazima u bolnice nisu dovoljno jamstvo da netko bez simptoma nije obolio od koronavirusa.
Nijedna od najvećih zdravstvenih ustanova u zemlji nije uspjela spriječiti proboj koronavirusa. Sve veći broj zaraženih liječnika i medicinskih sestara. 4 uposlenika klinike za gastroenterohepatologiju UKC-a Sarajevo pozitivna su na virus. Klinika je zatvorena. Svi oni koji su bili kao prvi kontakti u većini su negativni, tako da s te strane oni su u potpunosti, epidemiološki zbrinuti i prate se u narednom periodu. Potvrđen je još jedan pozitivan slučaj u Univerzitetsko-kliničkom centru Republike Srpske. Riječ je o medicinskoj sestri. Sada je ukupan broj zaraženih u ovoj ustanovi 4 liječnika i isto toliko medicinskih sestara. Saznajemo da su svi njihovi kontakti testirani i da su negativni, tako da u Banja Luci nije bilo potrebe za zatvaranjem odjela ili klinika. Sve veći broj zaraženih među uposlenicima Univerzitetsko-kliničkog centra Tuzla. Danas potvrda da je još jedna medicinska sestra pozitivna na virus. Osim klinike za kožne bolesti, zatvoren je i jedan odjel na klinici za dječje bolesti. Trenutno je 3 pozitivna ljekara sa UKC, ali to su oni ljekari koji su bili u kontaktu sa ovima iz centra za srce, pozitivne sve aktivnosti i nema straha. Medicinska sestra u klinici Bayer također je pozitivna na virus, a broj pozitivnih u tom klasteru raste. Bayer uvjerava da su postupali po procedurama. U Sarajevskom domu zdravlja Vrazova zaražena su 2 uposlenika. Primarni kontakti će biti testirani, a ovi sekundarni kontakti koji su dolazili u kontakt sa ovu dvoje zaraženi su odmah im je određena mjera samoizolacije. Pozitivan pacijent donio infekciju u Zeničku bolnicu, ali njezino funkcioniranje nakon preraspodjele izolacije dijela osoblja i dezinfekcije nastavit će se nesmetano. Nakon dezinfekcije prostori koji su bili uslovno rečeno izloženi infekciji su sanirani i mogu se ponovo koristiti za redovne aktivnosti. Prvi proboj koronavirusa u zdravstveni sistem zabilježen je u Sveučilišno-kliničkoj bolnici Mostar, kada je zaraženi pacijent smješten na plućni odjel, nakon čega su zabilježeni prvi pozitivni slučajevi među medicinskim osobljem. I Konjic je na neko vrijeme ostao bez glavne epidemiologinje, koja je u samoizolaciji. Liječnik Dobojske bolnice također je zaražen koronavirusom. Ulazak virusa u bolnice ne mora biti greška medicinskog osoblja. Infektolog Bakir Nakaš objašnjava da je zdravstveni sistem sam po sebi ugrožen zbog velikog broja pacijenata koji su primorani koristiti usluge BH bolnica zbog drugih oboljenja. Trijaža nije dovoljna garancija. Postoje pacijenti koji mogu biti na kraju inkubacije bez simptoma koji su manifestni i mogu biti praktično takozvani hladni slučajevi, pa da ih vi pustite u sistem i da vam oni kasnije budu registrovani kao bolesnici. Ipak, ukoliko se širenje zaraze nastavi u bolnicama, Nakaš ističe da će se morati formirati sigurne bolnice, gdje bi se smjestili pacijenti koji se moraju liječiti od drugih oboljenja. Također upozorava da se prilikom izgradnje BH bolnica vodilo računa o protupožarnoj zaštiti, ali ne i osiguranju sanitarnih propusnica, koje bi bile preduvjet za potpunu izolaciju od mogućeg uvlačenja virusa. Boris Brezo, N1 Sarajevo. Gotovo 2 tjedna na snazi su mjere prevencije širenja koronavirusa koje su u mnogome promijenile dosadašnju dinamiku života. Kako ove mjere, ali i opća situacija utječu na građane, pitamo našu Hanu Sokolović, uključujemo je uživo iz Sarajeva. Hana, nešto više od pola sata ostalo je do početka policijskog sata. Kakvo je sada stanje na ulicama Sarajeva? Tako, Nikola, evo mi se nalazimo ovdje na Vrsonovom šetalištu u Sarajevu i sve manje ljudi, istina, prije nekih pola sata kad smo tek došli tu, bilo je tu poprilično mnogo ljudi, neki koji treniraju, dakle rekreativno trče, oni koji voze bicikla i ljudi koji su se u manjim grupama, odnosno po dvoje, najviše troje kretali ovdje na Vrsonovom šetalištu, sada ih je svakako sve manje i manje. Čini se da postoji u dijelu javnosti jedna frustracija izazvana činjenicom da nisu sve odluke i naredbe koje se daju iz kriznih štabova do kraja obrazložene, poput to ne o pomjeranju policijskog sata sa 18 na 20 sati, zabrane kretanja mlađih od 18 pa i potpuno zabrane kretanja starijih od 65. Dakle, čini se da građani, barem dio njih s kojima smo između ostalog razgovarali, danas ne vide potpunu opravdanost za u toj mjeri restriktivne mjere dok vlada pandemija u Bosni i Hercegovini. Mi smo danas, dakle, sve jedan poslali pitanje kriznom štabu Federacije Bosne i Hercegovine o tome misli li iko na mentalno zdravlje građana u ovim okolnostima. Pitali smo, dakle, da li su te odluke dovoljno obrazložene i da li se i kada se posljednji put neko obratio ovim ljudima koji su zatvoreni u svojim kućama, mlađima od 18 i starijim od 65 godina. Na preskonferenciji to pitanje nije ni pročitano, tako da nismo dobili ni odgovor. Ali evo šta su nam danas rekli građani i stručnjaci za mentalno zdravlje.
Poluprazne gradske ulice već su normalan prizor, a situacija koju živimo daleko je od normalne i uobičajene. Dobivamo samo bombastične izjave koje su evidentne zaista, ali daj malo izbjegni to, daj nešto drugo, daj prijedlog neki kako organizovati život u zatvorenom prostoru, jel? Onda različite informacije. Eto, sad čujem ne treba nositi maske, pa onda kažu treba nositi maske, pa ne treba ovo, treba ono. Mislim, toliko nedorečenosti i ne davanja pravih informacija. Teško, izuzetno teško, ljudi, penzioneri, ovi mlađa djeca koji ne mogu izaći, izuzetno teško. Proljeće dolazi, fino vrijeme. Mislim da je ljude strah, evo vidi se iz priloženog gradje već od kako su ove mjere zabrane nastupile, više nego prazana institucija, ja mislim da rade svoj posao, koliko ne sada trenutno to mogu da urade. Mjere prevencije su restriktivne, kazne za kršenje visoke, iz kuće ne smije dobar dio BH stanovništva. Kako brinuti o mentalnom zdravlju kada je sve fokusirano na fizičko? Ono što generalno pomaže ljudima, to je da nas neko sasluša i da nas razumije bez vrednovanja i osuđivanja. Ono što ovih dana, evo svi mi koji se bavimo mentalnim zdravljem naglašavamo, jeste da fizička izolacija ne znači emocionalnu izolaciju. Zabrane kretanja i druge mjere traju dovoljno dugo. Javnost počinje tražiti objašnjenja, opravdanost i izmjene. Organizacije za zaštitu prava djece danas su uputile apel da se donesu izmjene, dakle naredbe o zabrani kretanja mlađih od 18 godina u Federaciji Bosne i Hercegovine. Podsjetit ću da takva naredba ne postoji u BH entitetu Republika Srpska. Oni su naveli dakle da bi ovakva zabrana kretanja mogla ostaviti posljedice i po fizičko i po mentalno zdravlje naših najmlađih sugrađana, ne samo kratkoročne nego i one dugoročne koje bi se kasnije oslikale i na porodice, a i na kompletnu zajednicu. Podcrtali su da ne očekuju da se dakle ta mjera zabrane potpuno ukine da bi nastao jedan opći haos, nego da se uvedu povremene dakle mogućnosti da maloljetnici recimo u pratnji roditelja mogu napustiti svoje domove u određenom krugu oko mjesta gdje žive, da se mogu prevoziti zajedno u automobilima s njima i slične stvari koje bi dakle omogućile ipak jednu vrstu kretanja dok traje cijela ova situacija. Podsjetit ću dakle da su i kazne za kršenje zabrana kretanja u Federaciji Bosne i Hercegovine ali i u Republici Srpskoj na snazi za one starije od 65 godina. Znamo evo primjerice u kantonu Sarajevo su nam rekli da te kazne dosežu, odnosno prekršajni nalozi zbog kršenja ovih naredbi, dosežu i do 500 konvertibilnih maraka, a ovo nije loša prilika za podsjetiti da penzije u Federaciji Bosne i Hercegovine i Republici Srpskoj niti u jednom entitetu ne prelaze iznos od 410 konvertibilnih maraka. Ono što je važno dodati je da trenutno postoji jedna online peticija gdje je preko, danas popodne, evo, preko 1500 ljudi dalo svoj potpis kako bi se izmijenila ova naredba da ne mogu uopće izlaziti ljudi koji su mlađi, odnosno maloljetnici mlađi od 18 godina. A dok sve ovo traje, važna informacija za građane i građanke Zenice, Tuzle i Mostara. Volontirski tim koji je u Sarajevu djelovao proteklih sedmica danas je mobilizirao volontere i u ovim gradovima, tako da će oni biti dostupni od sutra, dakle na usluzi starijim građanima, ugroženim kategorijama u Zenici i okolnim mjestima, Mostaru i okolnim mjestima, Tuzli i okolnim mjestima. Brojeve telefona na koje možete kontaktirati te ljude, dakle možete naći na web stranici omladinski ili pogledati na krolu naše televizije, odnosno ispisani su bijelim slovima u donjem dijelu vašeg ekrana. Evo ja ću za kraj svakako ostaviti da vidite kako trenutno izgleda Vilsonovo šetalište. Dakle, nema još puno do početka policijskog časa. Čini se da neće biti puno ljudi, svi oni koji su trenutno vani kreću se ka svojim domovima. A sjetit ćemo se da ima i onih koji gotovo dvije sedmice ne smiju izaći iz svojih domova, pa čak ni da, recimo, baci smeće. Evo, dok si se javljala, rekli smo još nekih pola sata, evo 19.28 je ostalo je do policijskog sata. Nekoliko biciklista je prošlo samo iza tvojih leđa, nije bilo pješaka, ali razumljivo je, ljudi imaju i potrebu provozati se na svježem zraku. Dakle, imaju još nekih pola sata, pa neka iskoriste to najbolje. Bila je to uživo Hana Sokolović. A vlada Tuzlanskog kantona odlučila je da se prostor na zadnje tri kata u objektu A hoteli, odnosno hotel Tuzla, utvrđuje kao prijedlog karantinskog smještaja za 69 studenata koji sutra trebaju doputovati iz Njemačke u Tuzlu. Svi će oni biti smješteni znači, na jednom mjestu. Postoje posebne mjere koje moraju ispunjavati karantinski smještaj, jedna soba za jednog studenta, obezbiđen, znači, pato WC, isto tako za jednu osobu, znači, evo,
djelujući u tom pravcu obezbijedili smo i sve uslove koje moraju imati propisane zakone. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine na konzultacijama videolinkom analiziralo je stanje prouzročeno pandemijom koronavirusa i posljedicama na ekonomiju. Dogovoreno je da redovita sjednica predsjedništva bude održana u ponedjeljak također videolinkom. Na dnevnom redu naći će se konzultacije o proračunu institucija Bosne i Hercegovine, a u sjednicu će biti uključeni predsjedatelj Vijeća ministara i ministar financija Bosne i Hercegovine. Razmatrat će izvješće Vijeća ministara Bosne i Hercegovine o mjerama poduzetim na sprječavanju pandemije koronavirusa i mjerama na ublažavanju ekonomskih posljedica. Nije mi jasno zašto Vijeće ministara nije donijelo odluke ili formiralo krizni stožer za pomoć i obnovu gospodarstva zbog pandemije, kazao je to predsjedatelj Zastupničkog doma Parlamenta Bosne i Hercegovine Denis Zvizlić za N1. Nažalost, nije se ništa promijenilo i dalje je naravno vrlo teško shvatiti zašto Vijeće ministara Bosne i Hercegovine, pored štaba za zaštitu i spašavanja koje je do prije par dana vrlo odgovorno i ozbiljno vodio gospodin Radončić, nije formirao krizni štab za pomoć i obnovu privrede Bosne i Hercegovine, imajući u vidu brojne nadležnosti koje ima Vijeće ministara, kao što je recimo nadležnost u mogućim dopunama i izmjenama zakona o PDV-u. Velike su šanse da Europska unija prihvati inicijativu u kojom se traži izuzimanje Bosne i Hercegovine i drugih zemalja Zapadnog Balkana iz odluke Europske unije o zabrani izvoza medicinske opreme, kazao je za N1 predsjedatelj Doma naroda Parlamenta Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Ne da su šanse izražene ili manje izražene, mi smo već danas u takvoj jednoj situaciji. Već razgovori koji vodimo zadnjih 15 dana i ove koji sam ja vodio u Republici Hrvatskoj, obzirom ne predsjedatelj danas Europski vijeć, ono što smo radili sa našim predstavnikom Europske unije u Bosni i Hercegovini, gospodine Šadron, i ono sve što smo radili u zadnjih 15 dana sa desetke, sad ću nekoga ispustvom na branjama, i uče to bilo zaključno sa gospodinom Tuskom, gdje u jednom polusatnom razgovoru vrlo jasno nam je stavljeno do znanja, bez obzira na iskušenja koje danas imamo u Italiji, Španjolskoj i drugom dijelu Europe, Bosna i Hercegovina će imati jedno svoje posebno mjesto. Svi kanali Europske unije su otvoreni prema Bosni i Hercegovini, samo je pitanje kako ćemo se mi brzo organizirati da sustavno djelujemo prema njima. I kad je u pitanju pomoć u potrepštinama koji se vežu za zdravstvo, za zdravstveni sektor, ali osobito kad su u pitanju fondovi i sredstva koje nam trebaju pomoć da stabiliziramo gospodarstvo. Osim toga, mi razgovaramo intenzivno i to će danas i sutra biti i tema naših razgovora ovdje u Mostaru i Sarajevu, sutra na federalnoj vladi, kako financijske svjetske institucije i Međunarodni monetarni fond koji već nudi neka sredstva pod nekim uvjetima, Svjetsku banku, Evropsku investicijsku banku, Evropsku banku za obnovu i razvoj i mnoge druge, na neki način motivirati da možda dobijemo moratorij na otplatu naših vanjskih dugova na nekih 12 mjeseci ili 24 mjeseca. Proteklih tjedana zabilježen je drastičan pad cijena goriva na svjetskom tržištu, no u Bosni i Hercegovini cijene su snižene tek minimalno od 10 do 25 feninga, a od danas i novi val smanjenja. I dok nadležni tvrde kako treba vrijeme za primjenu svjetskih trendova u Bosni i Hercegovini, financijski stručnjaci tvrde suprotno. Cijene nešto niže u odnosu na prošli mjesec, no različite od pumpe do pumpe. Na pojedinim bilježimo cijenu od 2,16 za litar dizela, na drugim pak 2,11, na trećim 2 marke. Nadležni kažu očekuje se dodatni pad. Ti otežani putevi snabdijevanja robe i repromaterijala već oni jeste da su još uvijek otežani, ali uspijeva se postići vrlo otežano, ali snabdijevanje ipak funkcionira. Tako da će se i u ovom segmentu sigurno poboljšati stanje i naravno da očekujemo da će doći do određenog pada. Cijene dizela i benzina po litru trenutno su najjeftinije u Sjevernoj Makedoniji i Crnoj Gori kada je riječ o regionu, no cijene u Bosni i Hercegovini su gotovo jednake kao one u Sloveniji i Hrvatskoj.
Reagovali su iz Naftnog komiteta Bosne i Hercegovine zbog, kako kažu, natpisa u pojedinim medijima da su cijene goriva u Hrvatskoj trenutno jeftinije nego u Bosni i Hercegovini, uprkos činjenici da je Hrvatska članica Evropske unije, no iz Naftnog komiteta kažu, zaključno sa jučerašnjim podacima, prosječna cijena dizela u Hrvatskoj je za 8% više nego u Bosni i Hercegovini, a cijena benzina viša za 3%. Ekonomisti stav. Cijene goriva u Bosni i Hercegovini davno su trebale pasti, a država je što više morala reagovati na način da privremeno ukine akcize. Cijene goriva, govorim o sirovoj nafti, nisu bile ovakve od 1998. godine, a prije toga su bile na ovom nivou 1934. godine. Cijena goriva bi davnih dana trebala da je ispod 1,5 marku. Uzimajući u obzir i akcize i inflaciju i tako dalje. A šta je sa cijenama životnih namirnica? Brašna ima, ulja ima, no da li će biti neophodnih materijala za pakovanje? S obzirom na to da oni nisu na esencijalnoj listi, preduzeća funkcionišu po principu da se neophodni materijali nabavljaju u onoj količini koliko je u datom trenutku neophodno, kaže profesor Halilbegović. Vrlo je bitno da ljudi shvate da nije samo poenta u brašnu. Poenta je kako zapakovati to brašno, kako isprintati sve potrebne informacije na njemu, za sve je to potrebna aparatura. Entitetske vlade su svjesne, tvrde nadležni izazova, prate situaciju, donose mjere. Razloga za paniku, bar kada je riječ o opskrbi, u ovom trenutku tvrde ne. Naš realitet da smo mi dominantno naslonjeni na uvoz što se tiče roba široke potrošnje. Zbog toga mi smo uvijek i ranije, evo sada potenciramo da se što više kupuje domaći proizvod. Jednostavno na taj način svojim ekonomskim potrošačkim povjerenjem dajemo vjetar leđa domaćim proizvođačima i na taj način smanjimo rizik od rasta cijena iz uvoza. Cijene u trgovinama su odlukama vlada zamrznute na datum 5. mart, no tržišni inspektori dnevno bilježe hiljade poziva građana o neregularnostima. Na čak 125 adresa koje su kontrolisane, utvrđeno je neracionalno povećanje cijena, izrečene kazne od preko 210.000 maraka. No ima i svijetlih primjera. Bili smo uvjereni, evo, kroz same inspekcijske nadzore i kontrolišući ulazne fakture, da su nabavne cijene pojedinih roba koje se nalaze na listi kao prilog odluke o zamrzavanju cijena sa 5.3. Te nabavne cijene su bile više od onih sa 5.3. Tako da je očigledno da su ti privredni subjekti svjesno išli u minus i svjesno podnosili teret kao i svi mi, kao i svi građani Federacije. Prijave građana kao i kazne nadležnih najčešće se odnose na enormna povećanja cijena brašna, ulja te medicinskih maski i rukavica. Uz svu volju nadležnih, trgovina je ipak više nego inspektor. Adisa Imamović, N1 Sarajevo. U Srbiji je potvrđeno još 111 slučajeva zaraze, ukupno je sada 1171 pozitivna osoba, preminule su još 3 osobe i do sad je ukupno preminulo 31 osoba. U ovim trenucima obraća se predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, uvodi se novi set mjera u Srbiji, među ostalim zabrana kretanja od 13 sati u subotu do ponedjeljka do 5 sati. Nema ni okupljanja više od 2 ljudi na jednom mjestu. Idemo kratko čuti koje su još nove mjere u Srbiji. Kare, ali i na našu vojsku, policiju i na sve ljude što smo taj prvi udar uspeli da izdržimo. Za nas najteži udar sledi u narednih 15 dana i tih 15 dana će biti, pretpostavljamo, i vrhunac krize i vrhunac problema, zato je važno da se sada čuvamo. Mi ćemo imati i veću smrtnost i više zaraženih narednih dana, to sve dolazi upravo od tog 15. 16. kada smo imali veliki priliv i veliki broj novozaraženih i to očekujte da ti brojevi budu još veći. Naše kapacitete za testiranje smo drastično uvećali, uvećat ćemo ih još, zahvaljujući kineskim prijateljima izgradit ćemo i dodatnu laboratoriju, da znate, dakle, dodatnu laboratoriju, moći ćemo mnogo ljudi da testiramo. Ana će vam sutra govoriti više o tome. Mislim da ćemo vrlo brzo biti spremni preko domaće firme, domaće pameti, naših mladih ljudi, da kada se sve ovo završi, da analiziramo antitela i da svaki čovjek može da vidi da li je prošao kroz koronu
i da vidi da li ima u sebi ta antitela, šta god mu to značilo i kako i na koji način možemo da čekamo sledeću virusnu sezonu. U svakom slučaju, želeo bih da se zahvalim građanima Srbije za koje imam samo još jednu poruku. Da im se zahvalim na disciplini i na odgovornosti, jer ne mogu da govorim o neodgovornosti ako je takvih 5-10%. Moram da se zahvalim za onih 90-95% divnih ljudi koji znaju da se mi ovde borimo za živote. Da se ne borimo ni za vlast, ni za bilo šta drugo zašto nas optužuju po ceo bogovetni dan. I to što tražimo od ljudi, ne tražimo. Čuli smo dakle kratko obraćanje predsjednika Srbije Aleksandra Vučića koji je uveo i novi set mjera. Nastavljamo dalje s regijom u Hrvatskoj. Danas veći broj poravljenih nego zaraženih u protekla 24 sata. Potvrđeno je 48 novih slučajeva što brojku podiže na 1011. Oporavljenih je 88 osoba. Rast zaraženih i dalje je linearan. Više je oporavljenih od novo zaraženih, a nakon tri dana bez smrtnog slučaja u KB-u Dubrava od posljedica uzrokovanim koronavirusom preminuo je muškarac starije životne dobi. Imamo povećanje broja novodetektiranih za 48. To znači da je ukupno pozitivnih na COVID-19 1011 osoba. Jučer je učinjeno ukupno 8352 testiranja do sada, od čega jučer 672 nova. Preminulih, nažalost, ima 7, jer je jučer u KB Dubrava preminuo muškarac koji je bio 1930. godište i bolovao je od više kroničnih bolesti. Na respiratoru je 35 bolesnika, znači jedan više u odnosu na jučer. Mjere samoizolacije i dalje se krše. Ukupno do sad 3665 dojava, 1024 utvrđena prekršaja. Mjesta za optimizam ima, ali mjesta za opuštanje nema, naglašava ministar zdravstva. Osobito se to odnosi na situaciju na jugu, počevši od Zadra. Tamo se naime mladi i dalje okupljaju u kafićima, poglavito sa zatamljenim staklima i druže se, piju pića i zabavljaju se. To nije prihvatljivo ponašanje. Pa sve do Splita i Solina, Dalmacija je postala novo žarište koronavirusa. Liječnica u samoizolaciji tako je navodno organizirala ručak za 8 ljudi. Jučer jesmo imali visoki skok od 29 osoba, danas je već malo bolja slika, 18 osoba oboljelih. Svima je određeno odakle su se i kako su se zarazili i svi su klasificirani po tome da li trebaju u samoizolaciju. A da je ručak kriv za nagli skok oboljelih nitko ne navodi precizno. Međutim, iz stožera se šalju jasne poruke. Ja sam sigurna da Split može i hoće biti u svemu prvi, osim u broju korona. Isto tako da Zadar hoće biti jedini po orguljama, po sunčevom satu ili što čemu, ali da sigurno ne želi biti prvi na svijetu po koronama. Tako da molimo naše sugrađane na jugu, pokažite se da ste bolji od svih ostalih i ne dajte koroni da se širi. Što se tiče unutarnjih migracija, od jučer su u funkciji e-propusnice, no čini se da sustav nije mogao podnijeti istovremenu navalu i građana i poslodavaca, pa su ovi potonji imali problema s prijavom. Doduše, u jednom danu za poslodavce izdano je preko 8000 propusnica. 6.4. bi svi trebali imati, međutim, ukoliko se pokaže potreba, može se i taj rok pomjeriti. Malo mi dvojbu izaziva taj broj podnesenih zahtjeva. A kada govorimo o izvangraničnim migracijama, preporuka je da se za Uskrs građani koji borave u žarišnim zemljama ne vraćaju u Hrvatsku. Međutim, što ukoliko nemaju drugih mogućnosti? Mi imamo u Španjolskoj puno studenata koji su putem programa Erasmus tamo. Dakle, mi moramo osigurati, naša je dužnost brinuti se za sigurnost naših građana i omogućiti ili mi pomoći zapravo u povratku u Republiku Hrvatsku. Za kraj, stožer je jasan. Popuštanje mjera nema, kao ni opuštanja, barem ne još neko vrijeme. Matea Dominiković, N1 Zagreb.
U svijetu broj zaraženih približava se milijunu. SAD i dalje prednjači po broju novooboljelih u Europi, Italije, Španjolska i Francuska. Španjolci su srušili rekord po broju umrlih, a u SAD-u je umrlo dijete staro tek 6 tjedana. Novi negativni rekord u Španjolskoj. Tijekom posljednja 24 sata od koronavirusa 950 osoba izgubilo je bitku za život. Ukupna brojka umrlih u toj zemlji sada je veća od 10.000. Ulice Madrida sablasno puste, a takve će ostati još neko vrijeme. Ništa ne pokazuje da se scenarij promijenio i zato sve ostaje isto. Ipak vršimo stalne procjene i primamo informacije kako bismo bili koordinirani u svim regijama. Koordinacija je na djelu i u Francuskoj, koja broji gotovo 50.000 zaraženih. Vojska pacijente iz pariških bolnica odvozi u druge dijelove zemlje kako bi se smanjio pritisak na zdravstvene kapacitete u glavnom gradu. Što nam je najteže? To je dobro pitanje. Najteže je pobrinuti se da su pacijenti stabilno. Njihovo stanje može se pogoršati u jednoj minuti. Okrećemo ih na trbuh kako bismo im malo olakšali. To je najteže. Teška vremena čekaju i globalnu ekonomiju, a Europska komisija kao najbolji alat za oporavak gospodarstva vidi novi sedmogodišnji proračun. Mnogi sada zazivaju rješenje po uzoru na Marshallov plan. Ja mislim da je Europski proračun Marshallov plan kojeg donosimo kao Europska unija za naše građane. Prve procjene očekivanog gospodarskog pada već se donose. Iz Njemačke ne stižu optimistične brojke. Čekaju nas rezovi koji će biti kao oni u krizi 2008. ako ne i veći. Pretpostavljamo da će gospodarstvo pasti više od 8% u prvoj polovici godine. Katastrofalne brojke iz druge strane Atlantika. Novo oboljelih je sada više od 215.000, umrlih više od 5.000. Najmlađa žrtva od danas je beba stara tek 6 tjedana. Još jedna posljedica koronavirusa je i 6,6 milijuna otpuštenih radnika u tjedan dana. Teški dani su pred našom nacijom. Čekaju nas tjedni kad će situacija biti užasavajuća. Ali u najtežim vremenima Amerikanci ne očajavaju. Mi se ne predajemo strahu. Ustrajat ćemo, prebroditi i pobijediti. Kao što je to u velikoj mjeri uspjela Kina, koja broji tek 35 novih slučajeva, pa sada ima luksuz svoju pomoć, ponajviše u medicinskoj i zaštitnoj opremi, nuditi brojnim zemljama svijeta u kojima se vrhunac krize tek očekuje. Antonio Baković, N1. Svjetska zdravstvena organizacija prati širenje koronavirusa otkad se pojavio potkraj studenoga prošle godine. Ravnatelj te organizacije sada otvorenije poručuje da je jako zabrinut. As we enter the fourth month since the start of the COVID-19 pandemic, I'm deeply concerned about the rapid escalation and global spread of infection. Over the past 5 weeks, we have witnessed a near exponential growth in the number of new cases, reaching almost every country, territory, and area. The number of deaths has more than doubled in the past week. In the next few days, we will reach 1 million confirmed cases and 50,000 deaths. Novinarka portala Nova.rs Ana Lalić puštena je jutros iz pritvora nakon što ju je sinoć privela policija Srbije. Privedena je nakon što je Klinički centar Vojvodine obavijestio tužiteljstvo i policiju kako je svojim tekstom uznemirila javnost i nanijela štetu ugledu te zdravstvene ustanove. Ana Lalić je između ostalog u tekstu navela kako Klinički centar Vojvodina ima problem s kroničnim nedostatkom osnovne opreme i potpuno kaotičnim uvjetima rada u vrijeme pandemije. Izvještava Nataša Kovačev. Novinarka Ana Lalić puštena je da se brani sa slobode nakon što je postupajući tužilac ukinuo odluku o 48-časovnom zadržavanju. Protiv nje i dalje postoji krivična prijava za delo širenja panike za koje je zapriječena kazna od 6 mjeseci do 5 godina zatvora. Njeni telefoni i računar i dalje se nalaze u policiji budući da su joj sinoć tokom privođenja i oduzeti. U razgovoru za N1 Ana Lalić je ispričala kako je to privođenje izgledalo. Kaže da su se oko 22 časa policijski
policijski službenici našli pred njenim vratima. U pitanju su bili inspektori za krvne delikte. Tokom dva sata su pretresali njen stan, a nakon toga je odveli u policijsku stanicu gde je provela prethodnu noć. Navodi da stoji iza svega što je napisala, stoji iza svega što su joj rekli izvori iz Kliničkog centra Vojvodine. Podsjetit ću, povod za ovo privođenje bio je tekst pod nazivom Klinički centar Vojvodine pred pucanjem bez zaštite za medicinske sestre, u kom su neimenovani izvori uposlenici Kliničkog centra ispričali kako zaštitne opreme nema dovoljno i kako organizacija unutar ove zdravstvene ustanove nije na zavidnom nivou. Na ovaj tekst reagovao je sam Klinički centar Vojvodine sa opštenjem u kom sve navode nazivaju netačnim i neproverenim. Tada su saopštili i da su o svemu tome obavestili nadležno tužiloštvo i policiju. Ne da nisam širila paniku, nego ja stvarno smatram da je esencija naše profesije informisanje. Taj tekst koji sam objavila spornog dana, ja sam radila 3 dana i 3 dana su meni stizali podaci iz Kliničkog centra Vojvodine od različitih izvora koji su meni vrlo poznati i njihova imena su poznata i meni i mojoj redakciji. Moje profesije, moje obaveze da obavestim ljude kako zaista stvari stoje i da prosto im pokažem da činjenično stanje kako oni dobijaju svakog dana u 15 časova sa jedne jedine pres konferencije se drastično razlikuje od realnosti. Pored Kliničkog centra Vojvodine, navode iznete u tekstu novinarke Ane Lalić demantovali su i pokrajinski sekretar za zdravstvo Zoran Gojković, pa i premijerka Srbije Ana Brnabić, koja je to podvela pod širenje lažnih vesti. Gojković je naveo da zaštitne opreme ima dovoljno, da je Vojvodina dobila, kako je rekao, sve što je tražila, a i da nema potrebe da svaki zdravstveni radnik nosi zaštitnu masku i zaštitno odelo. Inače, uposlenici Kliničkog centra Vojvodine sa kojima smo mi razgovarali navode da je nakon objavljivanja ovog teksta juče na više mesta po objektima Kliničkog centra istaknuto obaveštenje zaposlenima da im se strogo zabranjuje da o širenju epidemije, ali i o poslovanju samog Kliničkog centra Vojvodine razgovaraju sa medijima ili da takve informacije iznose na svojim društvenim mrežama. Na pitanje imaju li dovoljno zaštitne opreme, kažu nema je u izobilju, ali je ima više nego što je to bio slučaj pre početka epidemije. Nataša Kovačev, N1, Novi Sad. Kompanija United Media iz Luksemburga, u čijem sastavu posluje portal Nova.rs, upozorava kako je privođenje novinara, kao što je slučaj s novinarkom Anom Lalić, potpuno neprihvatljivo i kako se izvanredno stanje ne smije koristiti kao izgovor za cenzuru i obračun s medijima. Upravo zato ćemo ovom slučaju obavijestiti sve europske dužnosnike i medijske organizacije diljem svijeta, priopćila United Media. Novinarka Ana Lalić, koja je primjer profesionalnog i hrabroga novinara koji teži građane istinito informirati, provela je noć u policijskom pritvoru jer je objavila istinu da zdravstveni djelatnici u Kliničkom centru Vojvodine nemaju osnovna sredstva zaštite u borbi protiv koronavirusa. Izvanredno stanje zbog pandemije koronavirusa u Srbiji ne smije se koristiti za obračun s novinarima koji rade svoj posao na najprofesionalniji mogući način, navodi United Media. Reagirala je Europska komisija. Glasnogovornica komisije priopćila je za N1 kako je uhićenje Ane Lalić veoma zabrinjavajuće i komisija pozdravlja njezino puštanje iz pritvora. Europska komisija pozdravlja, kako je kazala, odluku vlade o povlačenju mjera usmjerenih ka centralizaciji informacija o koronavirusu tijekom izvanrednog stanja. Dodala je kako je sloboda medija ključna u svako doba i mora biti očuvana. U vrijeme krize, poput ove, dodala je, od najvažnijega interesa je da žurne mjere nisu na štetu osnovnih principa i vrijednosti. Neke od najvećih svjetskih kompanija odlučile su pokrenuti reklamne kampanje kojima se promovira mjera socijalnog distanciranja kako bi skrenuli pozornost ljudima diljem svijeta na potrebu izbjegavanja kontakata, a kako bi se smanjilo širenje koronavirusa. Svoje čuvene logotipe promijenili su tako da ih prilagode kriznome vremenu, piše CNN. Audi je razdvojio svoje krugove, a Coca-Cola je poslala poruku udaljeni, ali ujedinjeni. Logo je izmijenio i Volkswagen, dok je McDonald's u Brazilu razdvojio svoje čuveno M. Pred nama su proljetni dani, slijede informacije o vremenu.
Sa današnjim danom ušli smo u period stabilnog vremena koji će nas prema trenutnim prognozama pratiti najmanje 7 dana, a vjerovatno i duže. Stabilizaciju nam donosi anticiklon koji je počeo da jača sa jugozapada i koji će narednih dana uspostaviti dominaciju nad cijelim regionom. To znači da padavina nigdje neće biti, očekuje nas stabilno, sunčano i iz dana u dan sve toplije vrijeme. Noći će međutim i dalje biti hladne, u noći pred nama neće biti oblaka, ali će zato biti magle, naročito po dolinama i kotlinama centralne Bosne. Ona će se zadržati sve do jutra, nakon čega će početi postepeno da se podiže. U nastavku dana bit će sunčano i pretežno vedro u cijeloj zemlji. Vjetar će sutra biti promjenjivog pravca i duvaće slabim, povremeno tek i umjerenim intenzitetom. Minimalna temperatura u noći pred nama kretaće se od -5 do +3 stepena. Tokom dana bit će toplije nego danas. Najviša dnevna temperatura imaće vrijednosti između 10 i 14 stepeni. Za vikend će zatim maksimalna temperatura u skoro svim gradovima preći 15 stepeni. Biće dakle prijatno toplo i pretežno sunčano. A ono što će kvariti utisak proljećnog vremena jeste istočni vjetar koji će u subotu i nedjelju duvati umjerenim do pojačanim intenzitetom. Prilično vjetrovito bit će i u ponedjeljak, s tim što će vjetar promijeniti pravac na južni. To će samo uticati na dodatni porast temperature, pa će najviša dnevna sljedeće sedmice biti i preko 20 stepeni. Bilo bi to sve o vremenu za danas. Ja vam želim prijatno večer. Toliko u Dnevniku. Vijesti nastavite pratiti na našem portalu i društvenim mrežama. Doviđenja i svakako ne zaboravite, ostanite doma.